Osobe s invaliditetom ne traže privilegiju, već samo istu šansu u svemu u životu, pa tako i zapošljavanju. Kako bi se osvijestila javnost, a ponajprije poslodavci o tome što sve mogu osobe s invaliditetom, diljem Hrvatske provodi se zagovaračka kampanja pod nazivom Drugo lice invalidnosti, koju sufinancira Europska unija. Da imaju talenta, znanja, vještine i volje u Varaždinu su pokazali članovi dviju udruga te socijalnog poduzeća. Izloženi proizvodi i radovi njihovih su ruku djelo i ujedno poruka poslodavcima. Raditi znamo, a vi nam dajte barem priliku. Trudim se na faksu, majka sam i nije mi lako, ali nadam se da ću uspjeti to završiti i da ću uspjeti naći posao čim prije, jer želim se osjećati korisno i sebi i društvu. Kako bi se povećalo zapošljavanje osoba s invaliditetom, a njih same motiviralo da potraže posao, pokrenuta je i komunikacijska platforma i online burza rada. www.drugo-lice-invalidnosti.org je zamišljena kao mjesto susreta potencijalnih poslodavaca i osoba s invaliditetom da bi poslodavcima, dakle, svojim radom omogućili ne samo da dobiju kvalitetnog radnika, nego da ispune one kvote koje će morati od 1.1. iduće godine. I da se tamo angažiraju, jer tamo će imati burzu rada na kojoj mogu i objaviti svoje oglase, imaju već poslovne profile osoba s invaliditetom i tamo po nama najviše će biti informirani u principu o svemu. Kampanja Drugo lice invalidnosti provodi se diljem Hrvatske. Nakon Varaždina nastavlja se u Zagrebu već 2. listopada.